Ekološko-sportsko ribolovno društvo Drijenča Gračanica održalo je redovnu izvještajno-izbornu skupštinu. Nakon izbora radnih tijela skupštine, u izvještajnom dijelu skupštine razmatran je izvještaj o radu upravnog odbora društva i financijski izvještaj za prošlu godinu. Potom je nadzorni odbor društva podnio svoj prošlogodišnji izvještaj o radu. Ono što je karakterisalo rad društva u prošloj godini je konstantna borba sa zagađivačima vodotoka. Uspjeli smo dokazati odgovornost fabrike Sode Lukavac za trovanje spreče izlijevanjem Bijelog mora i sada vodimo bitku za pravično obeštećenje. Od visine procijenjene štete koja je urađena na osnovu riblje osnove za rijeku Spreču, nemamo namjeru odstupiti ni za milimetar. Kategorični su na skupštini bili gračanički ribari. Na skupštini je razmatran i prihvaćen plan rada sa financijskim planom, gdje je ponovno težište rada udruženja stavljeno na očuvanje svih vodotoka na području općine Gračanica i omasovljavanje društva sa mladim članovima. U izbornom dijelu skupštine izabrani su Almir Čelić za predsjednika i Denis Huskić za potpredsjednika skupštine. Izabrana su i tri ribočuvara, novi nadzorni odbor te novi upravni odbor društva. Za sekretara društva ponovno je izabran Osman Hođić, za potpredsjednika izabran Ajdin Topčegić, a novi predsjednik Ekološko-sportsko-ribolovnog društva Drijenča Gračanica je Enes Kadić.